braćo i sestre, sve vas od srca pozdravljam danas na blagdan Blažene Marije Petković. U našoj župnoj zajednici imali smo priliku tijekom prošle pastoralne godine u našoj župi imati đakona. Ovoga ljeta đakon je po polaganju nadbiskupovih ruku i posvetnom molitvom zaređen za svećenika. U našoj sredini zajedno sa svima vama od srca pozdravljam velečasnog Martina Krizmanića, koji će nam predvoditi ovo sveto misnoslavlje. Za našu župu ovo je dvostruki blagdan. Častimo ponajprije našu blaženicu Mariju od Propetoga, ali ujedno i ovo je za Martina druga njegova mlada misa koju će zajedno s nama ovdje proslaviti. Evo ga, u našoj crkvi uvijek smo ovdje okupljeni kako bi Gospodinu dali slavu i tako zahvaljujemo Bogu na daru života, na daru svećeništva, na daru blaženstva i svetosti. Ujedno ovu svetu misu velečasni Martin će prikazati za cijelu ovu župnu zajednicu kao misu zahvalu za sve one darove koje je primio u ovoj župi, ali i za sve obitelji u našoj župi. Ja ću je prikazati za pokojnu Ivanku Ivić i na osobiti način za pokojnog Stjepana Ocvirka, našega dobrog prijatelja, od kojeg smo se danas oprostili na krematoriju. Velečasni Martine, uvedite nas u ovo sveto misnoslavlje. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našeg Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Evo, draga braćo i sestre, kao što je rekao velečasni kapelan Ivan, okupili smo se ovdje danas ponajprije da bismo dali slavu Bogu, a onda da bismo proslavili i našu hrvatsku blaženicu, blaženu Mariju od Propetog Isusa. Ona je ustanovila Družbu sestara Kćeri Milosrđa i vjerujem kako je vidjela da je to milosrđe doista djelotvorno i potrebno njezinom životu i potrebno je nama. Po tom milosrđu nam Gospodin uvijek ponovno iznova oprašta grijehe. No da bi nam oprostio grijehe, potrebno je da ih mi prvo priznamo. Pa vas zato sve zajedno pozivam da se na početku ovoga slavlja skrušeno pokajemo. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da se griješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj prevelik grijeh je. Zato molim blaženu Mariju vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Thank you.
se. Bože, blažena je Marija propetoga Isusa, ustreno hodila stopama siromašnoga i poniznoga Krista. Molimo te, daj mi po njezinu zagovoru, vjerno izvršujemo svoj životni poziv i postignemo savršenstvo koje si pokazao svome Sinu Isusu Kristu, koji s sobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Kološanima. Braćo, zaodjenite se kao izabranici Božji, sveti i ljubljeni, u milosrdno srce, dobrostivost, poniznost, blagost, strpljivost, te podnosite jedni druge praštajući, ako tko ima protiv koga kakvu pritužbu. Kao što je Gospodin vama oprostio, tako i vi. A povrh svega, ljubav. To je sveza savršenstva. I mir Kristov neka upravlja srcima vašim, mir na koji ste pozvani u jednome tijelu. I zahvalni budite. Riječ Kristova neka u svem bogatstvu prebiva u vama. U svakoj se mudrosti poučavajte i urezumljujte. Psalmima, hvalospjevima, pjesmama duhovnim, od srca pjevajte hvalu Bogu. I sve što god riječju ili djelom činite, sve činite u imenu Gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Otcu po njemu. Riječ Gospodnja. Gospodin,
tako siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus apostolima: putem propovjedajte, približilo se kraljevstvo nebesko. Bolesne liječite, mrtve uskrisujte, gubave čistite, zloduhe izgonite. Besplatno primiste, besplatno dajte. Ne stječite zlata, ni srebra, ni mjedi sebi u pojase, ni putne torbe, ni dviju haljina, ni obuće, ni štapa. Ta vrijedan je radnik hrane svoje. U koji god grad ili selo uđete, razvidite tko je u njemu dostojan. Ondje ostanite sve dok ne odete. Ulazeći u kuću, zaželite joj mir. Bude li kuća dostojna, neka mir vaš siđe na nju. Ne bude li dostojna, neka se mir vaš k vama vrati. Gdje vas ne prime i ne poslušaju riječi vaših, iziđite iz kuće ili grada toga i prašinu otresite sa svojih nogu. Zaista kažem vam, lakše će biti zemlji Sodomskoj i Gomorskoj na dan sudnji negoli gradu tomu. Riječ Gospodnja. Draga braći i sestre, lijepo je opet biti u Svetom Josipu. Sad sam se malo nasmijao zato što sam kroz ovih 9 mjeseci obično ja bio taj koji je navijestio evanđelja, a onda išao na mjesto, a sad je to obrnuto, to se dogodi. Besplatno primiste, besplatno dajte. Ovu rečenicu je izrekao Isus u današnjem evanđelju, koje nam još uvijek odzvanja u ušima. Nekako mi se čini da je ova rečenica u cijelom današnjem evanđelju nekako najizazovnija za bilo kojeg čovjeka, a posebno nama, da tako kažem, ljudima 21. stoljeća, pada nekako posebno teško. Nekako uvijek kada god vidimo nekakav plakat ili nekakvu reklamu da je nešto besplatno, uvijek se pitamo gdje su ona mala slova, ono skroz malo negdje u čošku napisano, ili koja je to caka da je to besplatno. Ne vjerujemo svojim očima da nešto može biti besplatno i uvijek tražimo ono nešto. Znamo da negdje postoji ko u onom ugovoru neki zadnji dole paragraf koji u stvari kaže da to uopće nije besplatno, ali nam se to tako predstavlja da bi nas što više privuklo. Pa pozivam vas da mi onda pogledamo što to Isus nama govori. Ima li u tom Isusovom govoru neka kvaka ili nekakva slova koja su dole negdje u čošku lista napisana skroz malim sitnim slovima? Isusov govor je jasan danas. Poslani smo samo s jednom nakanom, a to je propovjedati približavanje kraljevstva Božjega. To se kraljevstvo Božje očituje u znakovima liječenja bolesnih, uskrišivanja mrtvih, izgonjenju zloduha i sličnim stvarima koji su danas nabrojio u evanđelju. Nakon toga, Isus nam odmah jasno govori: ne stječite ni zlata, ni novca, nikakve mjedine ne dajte za pojas, nemojte si uzimati torbe, niti dvije haljine. I završava ovaj prvi dio: besplatno primiste, besplatno dajte. I ovdje, rekao bih, dolazimo do problema.
primiti nešto besplatno, mislim da tome nikome od nas to nije nikakav problem bio, niti će nam to vjerojatno ikada biti problem. Ali dati nešto i ne tražiti ništa za uzvrat, to je sad pitanje. Nekako, kad o tome razmišljamo, kao da nam se postavlja pitanje, pa dobro, zašto ja svojim radom, svojim djelovanjem ne bih mogao nešto zaraditi i nešto si priuštiti? Isus nam i na ovo naše pitanje jasno odgovara da je vrijedan radnik hrane svoje. Ali kao da to nama nije dosta. Nije nam dosta to što živimo, to što radimo i djelujemo u ime Gospodnje, nego mi bismo od toga besplatnoga, od toga rada htjeli nešto zaraditi. Često tražimo nekakvu potvrdu svoga rada, tražimo da izvučemo iz toga možda nekakvu slavu, nekakvu hvalu. I tu, u stvari, draga braćo i sestre, dolazi do izražaja naša sebična, egoistična i pohlepna narav. No hajdemo se zapitati možda u početku, a zašto su sva ova djela i navještaj kraljevstva Božjega besplatni? I zašto se za njih ne može dobiti plaća i na njima se ne bi smjelo zarađivati? Jesmo li se ikad zapitali to pitanje? Zašto je sve to besplatno? A svi znamo da je jako vrijedno. I odgovor je doista u ovom slučaju, rekao bih, vrlo jednostavan. Ta stvarnost je besplatna upravo zato što je neprocjenjiva. Zato što ima toliku vrijednost da ju mi ljudi ne možemo pojmiti. Kristova smrt i uskrsnuće nema cijene. Nekoga ozdraviti, nekoga uskrisiti kao što je to Isus činio, to ne može, draga braćo i sestre, niko platiti. Sve milosti koje primamo u sakramentima, sveta ispovjed, euharistija, svi blagoslovi, sve te stvarnosti se ne mogu kupiti nikakvim novcem. I onda, kada mi za takvu jednu stvarnost koja je neprocjenjiva, tražimo i uzimamo više nego što smijemo, više od onoga što je Isus rekao, vrijedan je radnik hrane svoje, postajemo kao Jude, odnosno kao Juda. Jer što je Juda učinio? Juda je cijenu neprocjenjivog odredio za 30 srebrnika i tako je prodao tog neprocjenjivog u bescjenje. No, još jedna bitna stvar u ovom Isusovom govoru. Vjerujem da ćemo se svi složiti da nam ne treba puno govoriti o tome kako je ovaj prvi dio rečenice Isusove točan. Primili smo besplatno. Ponavljam, ne postoji cijena kojom se može platiti jedna jedina kapljica Isusove krvi. Nema toga postupka, nikakvoga slavlja, čina, ničega što bi u najmanjoj mjeri mogla nadomjestiti sve ono milosrđe koje nam je Bog iskazao i koje nam i danas iskazuje. S druge strane, ne možemo reći ni da smo mi baš kao ljudi svojim ponašanjem, dobrim ponašanjem, tako što griješimo, jel tako, zavrijedili tako milosrđe. I onda možemo zaključiti da je doista ono sve što je Gospodin učinio za nas prije 2000 godina i što čini svaki puta iznova ovdje u bilo kojem sakramentu, u sakramentu ispovjedi, izraz čiste ljubavi i doista je besplatno. Ne može se kupiti. Dakle, mislim da ne moramo više raspravljati o tome da je prvi dio te Isusove sintagme točan. Besplatno smo primili. A da bismo mogli dalje to prenositi, odnosno navještati Božje kraljevstvo, i to još besplatno, ono što trebamo učiniti, draga braćo i sestre, je to da se to kraljevstvo Božje počne ostvarivati u našem životu. A tu vjerujem da svakodnevno padamo, no ono na što smo pozvani je isto tako da koliko puta padnemo,
toliko puta plus jedan se moramo više dići i ponovno se iznova truditi, oživljavati to kraljestvo Božje u svojem životu kako bi ga mogli prenijeti dalje ljudima. Sada nam je možda i jasnije zašto Isus tamo pred kraj evanđelja govori da postoje neki koji nisu dostojni da im se uđe u kuću ili neki koji ne žele primiti tu njegovu riječ. Na prvi pogled nam se čini, pa tko je toliko lud da bi odbio nešto što je besplatno, da bi primio nešto za što se nije morao nikada pomučiti, ni jednu kapljicu znoja proliti. Ali, draga braćo i sestre, to je zbog toga što prihvaćanje Kraljestva Božjega od nas traži promjenu našega života. I kažem, zato možemo shvatiti da neki ljudi nisu dostojni to primiti. Jer ako ja nisam spreman mijenjati sebe, kako ću biti dostojan primiti jedan takav prekrasan, izvrstan dar? Opet se vraćam na početak propovjedi. Kažem, nama se teško odreći luksuza, naše zarade za naš posao, naše hvale koje mi vjerujemo da trebamo primiti za sve ono što mi činimo. I ono što je možda najžalosnije, što nam je teško shvatiti, je to da onaj koji je dobio i koji je prihvatio Kraljestvo Nebesko, prihvatio je i dobio sve. Draga braćo i sestre, onaj koji je prihvatio Kraljestvo Božje, dobio je vječni život. Onaj koji je prihvatio Kraljestvo Božje, postao je Sin Boži. Onaj koji je prihvatio Kraljestvo Božje, dobio je braću i sestre u crkvi. On više nije sam. Onaj koji je prihvatio Kraljestvo Božje, dobio je mir. Dobio je snažan oslonac, dobio je pratitelja za cijeli život, a dobio je, a to je Isus Krist. Jednom riječju, onaj koji je prihvatio Kraljestvo Božje, dobio je sve. I nemojte me sad krivo shvatiti, ovako dok čovjek govori, može nam se činiti da je sve to idilično, da je to prihvaćanje i življenje Kraljestva Božjega vrlo jednostavno, a svi dobro znamo da nije. I često puta je to puno teže i često puta u tom življenju Kraljestva Božjega nailazimo na teškoće, a puno manje puta na one lijepe, lagodne trenutke. No, draga braćo i sestre, jedino živeći Kraljestvo Božje možemo ispuniti ovu Isusovu zapovjed koju nam je danas dao u Evanđelju, a to je da dijelimo ono besplatno, besplatno dalje. I ono što je još bitno i čini mi se vrlo važno, a isto tako često puta nam brzo i onako letimično prijeđe pred očima, ako smo dobro slušali, svi ovi darovi, biti dijete Božje, dobiti vječni život, dobiti mir, dobiti Isusa Krista kao vječnog suputnika, to nisu darovi koje mi možemo kupiti ili koje mi možemo zaraditi. I kako ona lijepi vers tamo u jednoj Aleluji kaže, tražite najprije Božje kraljevstvo i pravdu njegovu, a sve ostalo će nam se nadodati. I to je doista tako. Samo moramo biti hrabri i doista živjeti to Kraljestvo Božje, navještati ga i dijeliti ga besplatno. Kao što smo rekli u uvodu, danas se spominjemo i naše blaženice Marije od propetog Isusa Petković. Čini mi se kako je ona ovo što smo mi besplatno primili od Gospodina gledala u Božje milosrđu. Kaže tamo u jednom članku kada se govori o njoj,
da je bila zanesena Isusovom prispodobom o rasipnom sinu. Ali još više od toga rasipnog sina bila je zadivljena, kako ona kaže, rasipnošću, odnosno rasipnim ocem. I baš mi se, draga braćo i sestre, ova slika nekako čini prikladna da je postavimo uz ovo današnje evanđelje. Svi dobro znamo tu priču o rasipnom sinu. I unatoč svemu tome što je taj rasipni sin napravio i rasipao, njegov otac je bio još rasipniji svojim milosrđem. I na to smo upravo i mi pozvani. Da ono što smo mi primili, te besplatne stvarnosti, uvijek nadiđu sve one stvarnosti, sve one grijehe, sve one loše stvari koje nam se možda događaju u ovome životu. Blažena Marija je cijeli svoj život nesebično provela u besplatnom dijeljenju i zato je uspjela, doista uspjela prenijeti to kraljestvo Božje po cijelome svijetu. A tome svjedoče, odnosno svjedoči i družba sestara kćeri milosrđa koju je ona utemeljila. Mi, draga braćo i sestre, danas kao Hrvati i kao sunarodnjaci moramo biti ponosni na našu blaženicu. Ali vjerujem da bi ona bila još više sretna i ponosnija na nas, naravno da se moramo dičiti njome, ali kada bismo pokušali ju nasljedovati u tom dijeljenju milosrđa, u tom dijeljenju tih besplatnih stvarnosti i kada bismo to ostvarili u našim životima. Tako neka bude, draga braćo i sestre. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Nas prati na našim putovima i svakog nam dana ponavlja poziv na svetost, nudeći istinsku radost u molitvi, iznesimo žeđ svih ljudi i svakoga od nas za puninom života. Gospodine, ti si svoju crkvu trajno daruješ novim primjerima svjetosti. Pomozi joj da se obnavlja u poslušnosti Kristovoj riječi, čak i onda kada to uključuje neprijateljstvo i nerazumijevanje, te ustrajno navješćuje evanđelje spasenja. Molimo te. Gospodine, usliši nas.
Gospodine, ti si pozvao i oduševio blaženu Mariju propredog Isusa da od svojeg života učini tebi ugodan prinos. Prati njezinu redovničku zajednicu da živi i raste od bogatstva toga dara, a svima pak koji idu putem evanđelskih savjeta, pomozi da ostanu vjerni do kraja. Molimo te. Gospodine, ti si na put evanđelskih savjeta pozvao mnoštvo sinova i kćeri da bi se u svojem životu što više suobličili tebi u poniznosti, jednostavnosti i ljubavi. Pozovi mladiće i djevojke iz našeg naroda da te slijede izbliza gledajući primjere svetaca i blaženika. Molimo te. Gospodine, tvoj duh vodio blaženu Mariju propredog Isusa u vremenu kada je nastajala njezina redovnička obitelj pod zaštitom Presvete Bogorodice. Daj da se hrvatsko društvo i nositelji odgovornih služba u njemu dopuste obasati tim svjetlom, te pozorni na potrebe svakoga čovjeka promiču dobro naših obitelji i opće dobro, molimo te. Bože, ti si poslao nas svijet svoga sina da bi očitovao svoju ljubav prema malenima i poniznima. Ti vidiš sve ljudske potrebe i tebi je sve moguće. Usliši naše molitve i pomozi nam da te slijedimo slobodna i čista srca, pozdavajući se u tvoje beskrajno milosrđe. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen.
da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, tebe slavi zbor sveti, njihova zaslužena nagrada, proslava je tvoje milosti. Njihov život nam je primjer, njihov zagovor pomoć, zajedništvo s njima, izvor pravoga bratstva. Mnogo vrsno nam svjedočenje sveti, pomaže u životnoj borbi, dok s njima ne postignemo neuveli vijenac slave po Kristu Gospodinu našem. I stoga sada i u sve vijeke vijekova sa zborovim anđela i svetih odanom dušom tebi hvalu pjevamo. Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež
ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, krug života i kalež spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i sluge svoga Stjepana, kojega si danas s ovoga svijeta pozvao k sebi. Daj da on koji je krštenjem urastao u smrt Tvoga Sina, postane dionikom i njegova uskrsnuća. Spomeni se i ostale naše braća i sestara, koji usnuše u nadi uskrsnuća, i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, sa svetim Josipom, njezinim prečistim zaručnikom, sa blaženim apostolima, sa blaženom Marijom Propetoga i sa svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu, iz Hristo mi u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu,
dolazak spasitelja našega Isusa Hrista. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji, bio vas da s vama. I s Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu.
Uči Bože, ovo tajstvo naša je snaga. Molimo da po primjeru blažene Marije propetog Isusa naučimo tražiti samo tebe i u svijetu živjeti kao ljudi obnovljeni na tvoju sliku, po Kristu Gospodinu našem. Sestre i braćo, nastavljamo i dalje u ovom svečanom, radosnom duhu, nakon što će nam velečasni Martin podijeliti svoj mladomisnički blagoslov, možete doći ovdje u dva reda, gdje će onda naš mladomisnik svakome pojedinačno podijeliti svoj mladomisnički blagoslov. Zatim uz njega će stajati dvojica ministranata koji će dijeliti mladomisničke sličice. Nakon što primite blagoslov, možete doći ovdje ako želite i odati štovanje poljupcem ili dodirom nad relikvijarom naše blaženice Marije propetog Isusa. Zahvaljujem dragome Bogu na ovome divnome danu koji nas je oslobodio malo ovih žega i vrućina kako bismo što radosnije mogli slaviti ovo današnje misno slavlje i proslavu. Ispred same crkve bit će ministranti koji će vas ponuditi malo sa kolačima koji su danas evo došli prigodom ovog mladomisničkog slavlja. Ove godine nećemo imati dole u dvorani duže druženje radi evo današnjeg smrtnog slučaja koji je bio danas sprovod od našeg župnika, njegovog oca. Na kraju želim zahvaliti našem predivnom zboru i zajednici koja se svakog ponedjeljka okuplja u našoj župi, moli za našu župnu zajednicu, preporučamo se i dalje u njihove molitve, u njihove nakane i evo neka nas zajedno sve blaženica zagovara cijelu našu župu Svetog Josipa. Zahvaljujem i onim ljudima koji su doprinijeli kako bi ovo mladomisničko slavlje poteklo i prošlo u najboljem redu, ženama koje su darovale svoj prilog za uređenje crkve, našemu Draženu, ministrantima, kao i svima vama. Zahvaljujem i pozdravljam i dragim roditeljima našega Martina koji su i oni danas s nama, koji su dokaz kako je obitelj ona prva crkva u kojoj niče klica svećeničkog zvanja. Naš Martin sutra ide kod našega nadbiskupa gdje će saznati svoju prvu službu. Bilo da će biti negdje kapelan u župi, bilo neka druga služba, ova župa će te uvijek pratiti svojom molitvom, a ti gdje god bio znaš ono što si danas propovjedao, da smo besplatno primili i to ljudima besplatno uvijek dajemo. Dragi Martine, hvala ti od srca što si došao večeras i primi ovaj prigodan poklon u ime naše župne zajednice. Možemo jednu kiticu pjesme i samo jednu molitvu izmoliti našoj blaženici. Oh.
Bože, Oče dobri i bogat milosrđem, spasio si nas križem Sina svoga Isusa Krista, zapali u našim srcima po zagovoru blažene Marije propetog Isusa Petković vatru svoje ljubavi, da ljubimo tebe iznad svega i braću svoju u Kristovoj ljubavi. On je Bog i s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga posve vijeke vijekova. Amen. Za preminulog oca našeg župnika Damira, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaši na naše, tako i sada i vasa i vijekova. Amen. Pokoj vječni darujemo Gospodine. I svjetlost vječna svijeta. Počivao u miru. Amen. Mjeseci. Ivan je rekao da sutra idem po svoj prvi dekret, ali ja ću ipak vas zadržati i držati kao moja prva župa. Evo, nosim vas u srcu. I preporučujem se u vaše molitve da nešto ispadne od ovoga djeteta i od ovoga čovjeka. Gospodin s vama. Polaganje mojih mladomisničkih ruku, svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.